Na zagrebačkom Mirogoju, tamo gdje uz mnoge znane i neznane građane počivaju i hrvatski velikani, groblje je poginulih branitelja u Domovinskom ratu. Na svakome gori svijeća ili leži cvjetni stručak u znak zahvale njihovoj hrabrosti i slavi. U tihoj aleji i obitelj Mire Barešića često posjećuje grob oca i supruga, čvrstog i dosljednog hrvatskog nacionalnog borca. Život Barešićev bio je krajnje uzbudljiv, postojan u svome hrvatskom kontinuitetu i dramatičan u mnogim životnim epizodama. Bio je to čovjek stvarno i simbolički vezan u sudbinu voljene mu Hrvatske, čio je slobodi težio od najmlađih dana, bez obzira na osobne žrtve i nedaće. Vjera u hrvatsku pobjedu nikad ga nije napuštala, o čemu svjedoče i ove njegove riječi. Danas je hrvatski narod jedinstven, složan i ja vjerujem da nije dalek dan kada će Hrvatska biti slobodna i ja sam sretan i za taj dan koji nadolazi ja živim i spreman sam pomoći koliko mogu da bi se taj snov sviju na Hrvata ostvarija slobodna i demokratska država Hrvatska. Poslije nekoliko spektakularnih poteza u inozemstvu i martirija po stranim kazamatima, Miro Barešić se 1991. vratio u domovinu, gdje ga je smrt dosegla u prvoj borbenoj akciji. Bila je toliko neočekivana da se i danas smatra jednom od najvećih misterija Domovinskog rata. Miro Barešić spada u red najpoznatijih hrvatskih emigranata zbog akcija u kojima je sudjelovao i koje su odjeknule ne samo u hrvatskoj javnosti, u emigraciji i u domovini, nego i u međunarodnoj političkoj javnosti. Ali ne i samo zbog toga, nego općenito zbog svoje borbe i zalaganja za samostalnu hrvatsku državu. On je u toj borbi bio spreman na sve i to se na kraju dogodilo. On je u toj borbi dao i položio svoj život. I ako nekome pristaje geslo sve za Hrvatsku, onda je to upravo Miro Barešić. Bogi Hrvati, Bogi Hrvati, Bogi Hrvati. Ovo je priča o borcu koji je stalno prkosio strahu i brutalnoj sili na kojima se zasnivala komunistička Jugoslavija. Mnogim primjerima, a osobito hrvatskim, povijest pokazuje da samo onaj narod koji pobjedi nametnuti strah postaje gospodar u vlastitoj zemlji. To se dogodilo i stoljećima poniženoj Hrvatskoj. Miro Barešić rođen je 10. rujna 1950. u Šibeniku. Njegov otac Jure bio je u partizanima za vrijeme Drugog svjetskog rata. Obitelj je živjela u Šibeniku gdje je Miro proveo djetinjstvo. Poslije nekog vremena otac je zbog neke greške ili navodno po priči su nešto našli u toku rata gdje nije možda bio na njihovoj političkoj strani. Su oca smijenili iz policije i stavili ga za šefa stražara u tvornici elektroda i feligura Crnica. U Šibeniku nismo živjeli ni siromašno ni raskošno. Majka je radila u vrtlu pored kuće. Smo imali jako veliki vrtal i tu je majka najviše zaradila na povrću, salati, papriki koje je prodavala na pijaci. Miro Barešić je od malena pokazivao svoj mladenački, avanturistički i idealistički duh i karakter. Dok sam ja bio još u Šibeniku, Miro kao 15-16 godišnjak, nismo ni znali niti ikome govorio. Ukrcali su se kao slijepi putnici u jednom pomoćnom brodu koji je bio brod za spasavanje. Tu su se skrili i plovili su toliko dugo, imali su nešto vjerojatno sa hranom. Tek u Biskaju je neko od mornara primijetio da imaju slijepe putnike. I na nagovor, ne znam, Jugoslavije ili engleske policije, oni su iskrcani iz broda i vraćeni nazad
u Jugoslaviji. Miro Barešić se također od malena bavio borilačkim športovima, judom i karateom. Kretao se među šibenskim mladićima, čija su protuteža bili pripadnici Zlatne mladeži, pitomci JNA i djeca lokalnih partijskih moćnika, udbaša i oficira JNA. Kad bi mi bili s našim curama, oni su provocirali cure ili čak su dirali po stražnici, a mi smo iz revolta se tukli s njima i tu je Miro dolazio najviše u konflikt sa policijom i kao navodno na nacionalnoj bazi. Više puta i više navrata si je imao okršaje, on i njegova grupa baš sa tim vojnim licima. I u jednom noćnom periodu bila izbila jedna velika tuča gdje Miro pretukao nekog sina iz nekog prvoborca i tu je počela negativna priča po Miru. Na svim tim izvješćima iz policije kasnije bio kažnjen zatvorno 6 mjeseci koje je proveo na Golom otoku. I to sam po prvi puta na tom Golom otoku upoznao hrvatski narod, bolje reći hrvatske borce, od kojih sam dobio, mogao naučiti da, jer ja do tada nisam znao ni šta sam, ni ko sam. To je bilo moje političko, prvo političko iskustvo i tu sam po prvi put doznao da sam i ja Hrvat. Nakon te izdržane kazne, ja sam dospio priko mog rođaka Ante Stojana u Švedsku. Di si, brate, di si rođo i to smo se upoznali, on je došao bez ikakvih papira. Ja sam bio rekla moj šefu, direktoru u tvornici, ukoliko on ne može poslovati da Miro uđe u Švedsku i to razumiješ, da će dati otkaz u tvornici. I on kaže da može, da se ja ne sekira ništa, samo da je otiđen po njega. I tako da nam je sve bilo obezbjeđeno preko granice priči iz Danske za Švedsku i to razumiješ. I tad sam se učlanio Hrvatski narodni otpor i upoznao hrvatske borce, Stipu Mikulića i ostale. Zašto se bunimo? Bunimo se i bunit ćemo se. I do ostvarenja naše nezavisnosti nećemo dati mira ni njima ni sebi. Hrvatska je emigracija u to doba bila podijeljena na više političkih i borbenih organizacija i skupina posvuda u svijetu. Svima je cilj bila uspostava slobodne i nezavisne Hrvatske države. Jugoslavija je već tada bila kroničan bolesnik, čiji se život produljivao injekcijama pozamašnih kredita i raznolikom pomoći velikih sila, dakako u njihovu interesu. Hrvatski nacionalni borci smatrali su da je treba požuriti u vlastitu propast i demokratskim metodama i pokojim žešćim oružanim akcijama. U Göteborgu je bilo sjedište Hrvatskog narodnog otpora za Skandinaviju, a predvodio ga je Stipe Mikulić, mladi hrvatski emigrant podrijetlom od Širokog Brijega. Na opasnost od Stipe Mikulića UDBA je upozorio Ilija Stanić, ubojica Maksa Luburića u Španjolskoj, nakon povratka u Jugoslaviju. Desetog veljače 1971. dva mlada hrvatska emigranta, Ivan Vujičević i Blago Mikulić, upali su u jugoslavenski konzulat u Göteborgu. A cilj naše akcije je bio upozoriti svjetsku javnost, kao i Hrvatsku, o teškoj situaciji Hrvata u domovini, a istovremeno smo s tom akcijom pokušali osloboditi naše suborce koji su bili u tamnici Jugoslaviji u Beogradu osuđeni na smrt. Dobili su po 3,5 godine zatvora. Upravo u to vrijeme Beograd je u Štokholm poslao kao ambasadora Vladimira Rolovića, svog eksperta za likvidacije i mučka ubojstva. Taj crnogorski komunisti partizan bio je nesumnjivo ratni zločinac.
Na putu od ustanka u Crnoj Gori i postrojavanja u Titovu prvu proletarsku brigadu, tijekom rata dosegnuo je moćne položaje politkomesara 17. istočno-bosanske i 38. divizije. Njegove su jedinice pobile desetke tisuća Hrvata, najviše u šumi Tezno pokraj Maribora. I poslije rata, kao pukovnik zloglasne OZNE i KOS-a, imao je krvave ruke. Mene je posebno pogodila sudbina metropolita crnogorskog Joanikija Lipovca, briljantnog intelektualca, velikog humaniste, čovjeka koji je tijekom rata mnogo pomagao ljudima. On je neposredno poslije rata bio uhapšen, po kazamatima prebijan, izmožden i na kraju je bez suđenja bio strijeljan. I neki crnogorski povjesničari dokazuju da je streljačkim plotunom zapovijedao Rolović. Dugo vremena bio je u specijalnoj obavještajnoj službi koja je djelovala po jugoslavenskim ambasadama i konzulatima. Ja sam se inače i osobno sastao s Rolovićem kada je neposredno pred odlazak u Štokholm posjetio Maticu iseljenika Hrvatske u kojoj sam ja tada bio službenik. Sjećam ga se dobro. On je došao tražiti informacije o Hrvatima u Švedskoj. Međutim, Matica iseljenika Hrvatske imala je vrlo šture veze sa Hrvatima u svijetu, u Europi gotovo nikakove, a sa Švedskom nismo imali nikakovi kontakt, tako da nismo o Hrvatima u Švedskoj znali ništa, niti smo bilo šta mogli Roloviću reći o Hrvatima u Švedskoj, iako je on pokazao da on zna dosta o Hrvatima u Švedskoj, što je za nas bila novost. Vladimir Rolović je odmah nakon dolaska u Švedsku započeo s radom protiv hrvatskog političkog iseljeništva. Prema tome, on je došao kao KOS, šef od KOS-a, imao čin pukovnika, on je došao u Švedsku sa ciljem da bi maltretirao, da bi progonio i ubivao hrvatske borce, aktiviste koji su tada tražili izlaz i način kako da pomognu porobljenu domovinu Hrvatsku. Krug oko Stipe Mikulića donio je odluku o kidnapiranju Rolovića i pokušaju da ga se zamijeni za nekolicinu hrvatskih političkih zatvorenika u Jugoslaviji. Kako nije uspjela naša akcija u oslobađanju hrvatskih zatočenika u Beogradu, drugu akciju su organizirali Miro Barešić i Anđelko Brajković. Mi smo bili pol ure sjedili tamo, njega nije bilo. I onda kad smo ušli u jedan kafić da popijemo kavu, onda je on došao. Sa njim desetak čuvara, jeli, svak je bio 2 metra visok bogati. I čuvari se povukli, meni Miro kaže, daj, kaže, skloni ovoga stražara sa vrata, kaže, a mi ćemo gori. Dobro, ja kaže, ja sam napravio malo pijan, uvati ovoga Šveđana, razumiješ, govorim švedski, i uvatim ga okupaca i smaknem ga na drugu stranu da ne smeta njima da uđu na vrata. Naš je bio jedino cilj da ga zarobimo. Međutim, kad smo mi došli gori, baš sam ja njega uvatio i potegao ga da bi ga rekao da se prida, a on je u međuvremenu izvukao svoj pištol i tu je došlo do rvanja i u tom panici između pucanja njegovog sekretara Branka Larća i rvanja s njime, on je bio ranjen i tako da smo se mi povukli u sobi. To je trajalo otprilike sat vremena. Policijska je rekonstrukcija pokazala da je ambasador Rolović prvi potegnuo pištolj da ubije, kao što je to prije bezbroj puta i činio. To je neistina, laž da se on mrtvario. Nama je bio cilj jedino da mi na neki način njega zarobimo i prisilimo Beograd da pregovara i da puste te ljude nevine. I taj slučaj se desio, to je bila panika i tako je to slučaj završio. Nakon sat vremena mi smo se pridali švedskim policajcima. Atentat na Rolovića i snimke uhićenja mladih hrvatskih boraca obišle su cijeli svijet. I onima koji su slijepo vjerovali u Titovu Jugoslaviju i njezinu čvrstinu,
pokazale su da u tkivu te Hrvatima nametnute tvorbe postoje opasne pukotine. Upravo u vrijeme ovog događaja u Matici Hrvatskoj u Zagrebu planirao se izlazak prvog broja časopisa Hrvatski tjednik. Ivo Škrabalo osvrnuo se na rad na objavljivanju Hrvatskog tjednika. Onda Škrabalo napominje kako su stigle vijesti iz Štokholma o atentatu na Rolovića, pa kaže kako mu je to u stvari olakšalo pisanje jednog članka u kojemu je on želio distancirati Hrvatski tjednik od hrvatskog nacionalizma i političke emigracije. Spominjući taj članak, Škrabalo kaže kako ga je Zidić pozvao da ga u redakciji tjednika trebaju dr. Franjo Tuđman i Petar Šegedin i da žele s njim razgovarati o njegovom tekstu. I dođem tamo, što je problem? Anda Tuđman digne glavu. Čujte, ovo sjednice je jako dobro što sam pisao, to je jako dobro. Ali ovaj drugi tekst, pa ne možete tako pisati revolveraši, pa to su ipak naši dečki. Kad se ja to čuo, ja sam se ohladio. Dva dana poslije ranjavanja u Štokholmu, Tito je Rolovića odlikovao ordenom narodnog heroja, kako bi protiv Hrvata raspirio nove strasti u Jugoslaviji i svijetu. Rolovićev pogreb u Beogradu pretvorio se u otvoreni poziv na udbaške odmazde. Pošao je u Švedsku sa porukom prijateljstva, saradnje i razumevanja. Teško nam je što smo se morali uveriti da je nekome smetala ta plemenita poruka. Dolazio je ambasador Rolović protestirati protiv Hrvata. Mi smo rekli da mi smo na redu, jer oni su imali plan u 3 mjeseca nas 90 i nešto pobiti. To smo uhvatili u ambasadi. Miro Barišić i Anđelko Brajković osuđeni su 10. rujna 1971. od Zemaljskog suda u Štokholmu na kazne doživotnog zatvora. Na istom su suđenju osuđena i trojica njihovih pomagača, Ante Stojanov na 4 godine, te Marinko Lemo i Stanislav Miličević na po 2 godine zatvora. Reka je sudac, kaže, gospodo, vi ste osuđeni na smrt, kaže, vi ćete biti izručeni Jugoslaviji. I mi kao da smo bili dogovoreni. Svi trojica skočili gori, digli se, nam je čast umriti za svoj narod. Sudac se trga, oblidija. Nema nego tako. Mi ništa je opet sili nazad, razumiš? Kad nakon završetka suda, jel? Kaže nam jedan policajac, kaže nećete, kaže biti Hrvati izručeni, kaže odbija se molba, kaže Jugoslavije. Domankagar ala somere inte Jugoslavijate dom Ustaša, oka arte dom raciste. Ustaša existira inte lenge. Poznato je da je u Jugoslaviji tada napravljen nekakvi dokumentarni film o atentatu na Rolovića, kao i općenito o Hrvatima u Švedskoj. Možemo zamisliti u kojem tonu, a u tom takozvanom dokumentarcu jednu od glavnih uloga igrao je Stjepan Kralj, koji je već tada bio poznat pojedinim ljudima u Švedskoj kao suradnik UDBA, pa čak i nekim od nas u Australiji. Nemojte smatrati da hrvatski narod koji živi u Švedskoj podržava ili je ikad podržavao ovakvu terorističku bandu. Hrvatski narod strogo osuđuje i mi ćemo ju napred strogo osuđivati svaki teroristički akt. Iako su naše mogućnosti da toleriramo ovo nasilje daleko izvan svih granica. Nije nemoguće
da jednog dana možda neće doći do direktnog krvoprolića i obračuna sa ovim teroristima ukoliko naši domaćini, švedske vlasti, ne uzmu u zaštitu naš narod. Iako sam jako potrešen da sam u štampi našoj vidio grbove na Hajdukovim znamenju u Splitu i na mnogim automobila prije nekoliko dana u Zagrebu, iste znakove koje nose ustaše sa 25 šablonskih ploča. Ja mislim da nas taj znak dobro posjeća na jedne crne dane. Ja mislim da nije u nikakvom slučaju, a pogotovo danas, nikakav ponos za hrvatski narod da ponovno povlači ovakvu crnu historiju. Kad je 1991. stvorena Hrvatska država i osnovana nova Hrvatska tajna služba, taj isti Stjepan Kralj postao je jedan od najbližih suradnika Josipa Manolića u tadašnjem Uredu za zaštitu ustavnog poretka. Jasno je da iza tog filma stoji UDBA, da u njemu su prepoznatljivi prsti UDBA. Film je izrazito protuhrvatski orijentiran, a projugoslavenski. Tačno od onog dana kako je bio otrpat na njega, a 5 godina radim u to preduzeću i sasvim drugi stav se uzajedno spremene kao Hrvatice. Meni je bilo jako teško, sam bilo dve nedelje prosto u živčanom slomu, jer da sam se povratila. Ma nikakvom politikom, da se ne bavimo ni propagandom. Autori filma među hrvatskim iseljenicima u Švedskoj nisu pronašli kao sugovornika nikoga osim toga Stjepana Kralja, pa su morali, bili primorani kao sugovornike intervjuirati srpske iseljenike i imigrante, je dovela do toga da je vrh UDBA na kraju odlučio da se film uopće neće emitirati jer bi s njim postigli više štete nego koristi. Poslije atentata na Rolovića, jugoslavenski politički državni vrh na čelu s Titom odlučio je likvidirati sve koji su imali veze s tim atentatom, u prvom redu Mira Baršića. Njega su pokušali ubiti u zatvoru, ali nisu uspjeli, pa su nakon toga ubili Senića u Njemačkoj, 2 godine kasnije Mikulića u Švedskoj, a nakon toga i Iliju Vučića, 75. u Njemačkoj, za kojega se sve do njegovog ubojstva nije ni znalo da je imao bio povezan sa atentatom na Rolovića. Jednog dana, radeći u fabrici, ja sam osjetio da nešto nije u redu, krenio sam se i osjetio jedan udarac željezne šipke. Tad sam ja desno nogom i rukom se uspio obraniti od troje i tri Jugoslavena, Todorovića i još dvojice, Zorana Nikolića i mislim Dokmanovića, ako je Jadrana. Tako da su završili, svi četvr smo završili u bolnicu i moja ruka je bila pukla od te željezne šipke, jer da me pogodio u glavu, vjerojatno da bi me ubio. Miro Barešić je zaključio da nije siguran ni u švedskom zatvoru, pa je počeo pripremati bijeg. Međutim, bijeg nije uspio. Svi bjegunci su uhićeni i vraćeni u zatvor. Stipe Mikulić, zabrinut za život Mira Barešića, ali još više u namjeri da organizira novi publicitet za hrvatsko pitanje, odlučuje se za novu akciju. Dođe meni jedan policajac, kaže, u noći, kaže, diži se, kaže, spremi se, kaže, Hrvatsku zauzeli avion. Sa, valjda, 78 ili 79 putnika da je bilo. Dobro, ja se diga, razumiješ, i ja mislim da nije neka šala, razumiješ. Sad ja sam prike. Ali, je, dolazu policajci, kaže, dečki, spremite se, kaj idemo na helikopter, idemo za Štokholm. 15.9. Na radiju sam slušao švedskom kako su 3 Hrvata zarobili švedski putnički avion koji je išao iz Göteborga do Stokholma i tražili su zamjenu nas koji se nalazimo u švedskim zatvorima. Tada je nastalo buka vika sa raznih strana, su došli razni funkcioneri švedski zatvorski i vlasti su nas pribacili u grad Malme. Nisam ja upoznao ministra pravosuđa i Jejera koji je mene i svakog od nas zapitao da li želimo ići. Mi smo rekli da želimo ići,
I onda je on rekao da švedski vlasti, ministarstvo i švedska vlada nas pušta na slobodu i da smo slobodni. Da neće protiv nas biti nikakve represije. Zrakoplov DC-9 švedske kompanije SAS na letu iz Osla preko Göteborga za Stockholm otela su 15. rujna 1972. trojica mladih hrvatskih emigranata. Cjelokupnu organizaciju je organizirao pokojni Stipe Mikolić sa Rudom Prskalom, Nikolom Lisom i Tomislavom Rebrinom. Akcija je uslijedila da bi se oslobodilo hrvatske zatočenike koji su bili u švedskom zatvoru, a kojima je prijetila opasnost da će biti izručeni u Jugoslaviji. Pred jutro zrakoplov je napustio Švedsku i prema uputama Stipe Mikulića uputio se prema Španjolskoj. U toj je zemlji tada vladao Francisco Franco, pobjednik u građanskom ratu, a tih godina miljenik Sjedinjenih Država u hladnom ratu s moćnim Sovjetskim savezom. Postupak španjolskih vlasti su bili jako korektni prema nama i tako 74. uz pomoć Hrvata, pomoć njih i dobrih advokata, mi smo se našli nas pet na slobodi, osli trojice otmičara Rudolfa Prskala, Lisca i Tomislava Rebrine, koji su bili osuđeni u Španjolskom na 12 godina i na kraju pomilovani. Tomislav Rebrina je neko vrijeme proveo u zatvoru s tadašnjim predsjednikom španjolskih komunističkih sindikata Massimom Camachom i ljevičarskim političarom Javierom Solanom. Interesantno je da taj isti Solana koji se tijekom boravka u zatvoru sa Tomislavom Rebrinom nadmudrivao i govorio da neće doći do slobodne Hrvatske države i da će pobijediti ideja svjetskog komunizma. Nakon što je umro Franco, postao je istaknuti djelatnik i član Socijalističke partije u Španjolskoj, a potom glavni tajnik NATO-a u Europskoj uniji povjerenik za vanjsku politiku. Svi oslobođeni hrvatski emigranti iz švedskih zatvora protjerani su u Paragvaj. Paragvaj je, poput Argentine, bio utočište mnogim antikomunističkim izbjeglicama iz Europe. Predsjednik Alfredo Stroessner u toj maloj zemlji trebao sposobne došljake, najčešće za vojnu i sigurnosnu službu. Paragvajski crveno-bijelo-plavi barjak, jednak hrvatskoj zastavi, podsjećao je izbjegle Hrvate na njihovu daleku domovinu. Ja sam dobio ime Toni Šarić, ali kao da sam rođen u Karnasionu, tako da bi se zavuka trag radi naše sigurnosti ili dogovora, jer nas nije primilo legalno, toga paragvajske vlasti su nam dali krive dokumentacije radi neke sigurnosti ili dogovora sa španjolskom vladom. Ja sam u toj vojnoj školi tamo, tom bazi vojnom, radio normalno po danu u jednom pilani, ja i moj suborac Ivan Vujićević. I jedne prilike na prvenstvu nekih konjskih trka, slučajno okolnosti, spasio sam život od jednog generala, njegovog sina. I znak zahvalnosti, on je mene primio u tu vojnu akademiju gdje je on bio direktor, a ta vojna akademija se zove Mariscal Francisco Solano López i to je blizu glavnog grada Asunciona, 20 km. Miro Barešić je ovaj slučaj iskoristio da bi pomogao Ivanu Vujičeviću, koji je u švedskom zatvoru završio nakon upada u jugoslavenski konzulat u Göteborgu. Ja sam u Paragvaj išao u regularnu pilotsku školu, koju sam završio nakon svih položenih ispita, teoretski, poslije sam išao na praksu, a svrha cijele te priče je znači, da budem sposobni kao pilot u borbi za Hrvatsku. U međuvremenu je Miro Barešić, zahvaljujući uspješnoj vojnoj karijeri, koju su mu omogućili uspjesi u borilačkim vještinama, dobio čin satnika u paragvajskoj vojsci i povjerenje najviših državnih čelnika. I tad sam s vremenom 77. godine do te godine ja sam
svakog četvrtka pratio čak paragvajskog predsjednika, a sa vojnim pitomcima sam putovao u Čile, u Boliviju i Brazil na razna takmičenja i u tim vještinama koje sam meni poznato. Uspjesi i popularnost u borilačkim sportovima otvorili su Miru Barešiću mogućnost novih karijernih uspjeha. Po naređenju paragvajskog predsjednika generala Strosnera ja sam bio imenovan šef sigurnosti paragvajske ambasade u Washingtonu u ulici Massachusetts Avenue. Ja sam bio šef sigurnosti, a pored toga imao sam drugu obavezu da se kao vojno lice izučavam pri Pentagonu u jednoj poznatoj školi u Fort Myeru, škola koja se zove Inter-American Defense Force. U tom školi su se sudjelovali i drugi oficiri Latinske zemalja, Izraela i čak i jugoslavenski oficiri. U to vrijeme, dakle, napomenu, ja sam bio pod imenom Toni Šarić, niko nije znao moje pravo ime. I kažem, u to vrijeme bio sam kao šef sigurnosti i pored toga sam učio tom školi, poznatom školi za obuku vaših antigerijskih ratova. Usprkos osobnoj rehabilitaciji i uspjesima koji su mu omogućavali izvrsnu karijeru i egzistenciju, hrvatski avanturistički duh Mira Barešića nije mu dozvolio da zaboravi na svoje podrijetlo i položaj hrvatskog naroda u komunističkoj Jugoslaviji. 78. održavalo se svjetsko prvenstvo u taekwondo u gradu Oklahoma City u Americi. Na tom svjetskom prvenstvu sudjelovalo je oko 47 zemalja, među tim zemaljima sudjelovala je čak i Jugoslavija. Ja sam u ekipi kao tehnički direktor reprezentirao Paragvaj, pošto kao nije niko od Hrvata moga drugi da bi ja imao ekipu, ali kao osoba ja sam sudjelovao u borbama, pojedinačno reprezentirao sam Hrvatsku, tako da sam ja dospio u finale i u finalnom borbi sam nakon toga zatražio da se hrvatska himna osvira i šta je u stvari učinjeno. Jedan od jugoslavenskih reprezentativaca, prema svjedočenju Mira Barešića, bio je Ante Nobilo. Njemu je Barešić predbacio nastupanje pod jugoslavenskom zastavom, a Nobilo je optužio Barešića da je terorist, kao i Bruno Bušić. Ja volim, ljubim Hrvatske na svega. Dok je na kraju Jugoslavija, preko tih slika i video vrpce, doznala moje ime, što je nastalo veliki neugodnosti za Amerikance, pošto je Jugoslavija zatražila od Amerike kako sam ja mogao živjeti u Ameriki. I tako da sam ja bio s vremenom prisiljen da se moram povući za Paragvaj. U okviru postupka protiv Mira Barešića, kojega je provodio američki FBI, pored optužbi iz Švedske za likvidaciju Vladimira Rolovića i otmicu švedskog zrakoplova, našle su se nove prijave. Sudjelovanje u likvidacijama doušnika jugoslavenske UDBA u SAD-u i u vježbama hrvatskih gerilaca u blizini Clevelanda. Na večer, oko 11 sati, ja sam se vraćao u mojom kući, imao sam na sebi moju tašnu i otvorio sam ključ i ušao u kuću. Tad su se na mene bacili njih par specijalni policajac, Amerikanac i maršal, i drogirali su me, tako da ja sam bio nemogućen da reagiram na bilo koji način, su me vezali sve i odveli mene, kao što su napravili i sa mojim prijateljim suborcem Ivanom Vujićevićom. Upali su u moj stan, naredili su mi se da se pokupim i odveli su me u policiju. I u suglasnosti Paragvajaca su oni nas vezali sa okovima, sa lancima i onda su nas tako vezano i poludrogirano još. Oni su nas pribacili u grad New York, gdje su nas metili u zatvor, Metro Correction Center, naravno da su odvojili Ivana od mene. Na suđenju u New Yorku ja sam bio osuđen zbog izjave u Paragvaju, a Miro je bio oslobođen i protjeran. Ja sam ostao u Americi, a Miro je bio protjeran. Međutim, mene nisu pustali na slobodu, nego su me držali u američkom zatvoru sve do 15.5.1980. gdje su me na isti način vezanog, drogiranoga
ukrcali u jedan avion i vratili me. Osvanio sam 16.5.80. u gradu Stokholmu i nakon toga bio prebačen u izolaciju u Kumlu bunker 80. i tad su moje patnje počele još veće. Na moje veliko iznenađenje, Šveđani su, bolje reći švedska vlada, socijalna demokratska vlada na čelu sa Olofom Palme i ostalim, oni su postupali na jedan čisto zvjerski način prema meni, da mi nisu dali nikakva prava, da su postupali na jedan grubi, okrutni način, da su čak kršili svoje švedske zakone kako bi i oni se uvlačili Beogradu i udovoljili Beogradu, pošto je svima poznato da je švedski zatvor, da su zatvori normalni i da su uvjeti u njima jako humani, a u mom slučaju se postupilo tako gore nego prema zvijeri. Miro Barešić je bio svjestan toga da je prema njemu bio primjenjivan najstroži režim u švedskom zatvoru zbog toga što je to bio dio međunarodne konspiracije protiv hrvatske borbe za samostalnost i on je zbog toga, da bi upozorio i švedsku i hrvatsku javnost, odlučio ići na štrajk glađu. I to ako treba do smrti. Miro Barešić izdržao je preko 50 dana štrajka glađu. Kad je praktički bio pred smrću, švedske vlasti pozvale su u pomoć jednog od emigrantskih vođa, Nikolu Štedula, nekadašnjeg svjetskog tajnika Hrvatskog narodnog otpora, organizacije kojoj je pripadao Miro Barešić. Ja sam tražio da me se da garancija da me se neće vratiti za Jugoslaviju, da mi se da je kazna doživotna pretvore u vremensku i da mi se da pravo na posjetu, izlaske i ostale stvari, uvjete koje ima i svaki zatvoreni, primanje posjete, pošte i tako dalje, bavljenje sporta u granicama kako je dozvoljeno i svakom drugom zatvoreniku koji je osuđen u Švedskom. Rekao sam im da Hrvati ne smatraju Miru Barešića niti kriminalcem, niti teroristom, nego borcem za slobodu. Onaj koji bi radio kao i svi drugi borci takvog kalibra. A onda mi je taj šef, zamjenik šefa sigurnosti rekao, kaže, pa ni mi ga ne smatramo kriminalcem ili teroristom. Ali nam to nećemo nikada priznat javno. U međuvremenu dok smo mi tako razgovarali, napravljen je bio i ta skica ugovora. Meni se činilo dosta pristojnim jer su pristali na sve ono da prihvaćaju, da će odobriti Barešiću sve njegove zahtjeve. Nakon 53 dana oni su mene pribacili u jednu zatvorsku bolnicu, bolje reći u bolnicu u Stockholm, u Krunebergu, tamo u bolnici gdje su mene čuvali sa mitraljezima i sve. Ja nisam više mogao jesti jer to je sve ispucalo, nisam mogao uzimati ni tekućinu. Ja sam prestao da uzimam vodu i to je znak bilo da sam već gotov. Kako sam ja potpisao da me se ne treba, da sam normalna i zdrava, ne želim da me se iko hrani umjetno, a ja sam čak u mojom oporuci rekao da se radije nazvati Srbinom, nego ću ja dopustiti da se tako postupa, ili ću uspjeti ili ću nestati, ću umrijeti, umrijet ću za svoj narod, za Hrvatsku i za pravdu. Vidili su Šveđani da drugog izlaza nema i oni su udovoljili mojim uvjetima. Stine nakon 56 dana s Nikolom Štedulom su oni sredili kao predsjednik Hrvatskog državnog pokreta. Napravljen je ugovor, ali da ne izađe to u javnost. Miro Barešić je obustavio štrajk glađu, te je dobio pravo na posjete, telefonske razgovore i suradnju u hrvatskim emigrantskim publikacijama. U isto vrijeme u Beogradu se rađa ideja da se Mira Barešića likvidira u zatvoru prije nego što ga Šveđani puste na slobodu. O tome je svojedobno govorio Ivan Lasić nadimkom Gorankić, načelnik druge uprave Savezne UDBA u Beogradu, koja je bila zadužena za borbu protiv hrvatske emigracije. Ja sam na razgovorima sa sekretarom, sa podsekretarom, sa Stankom Čolakom, sa ovima mogao da zaključi, a naročito jedne prilike kad sam
kad sam bio prisutan, kad podsekretar objašnjava novom saveznom sekretaru, dobro sam učulašću, tu proceduru, to što vi pitate. Onda sam vidio do detalje kako to izgleda, jer je on tražio da se udovolji zahtjevima Crnogoraca, on je doslovno rekao, moji Crnogorci traže od mene da im odobrim akciju na Barešića Mira. Oni traže da se kazni onaj koji je izvršio ubistvo, jer je u pitanju narodni heroj, a znate kako je i ambasador. On je nama rekao da na njega vrše pritisak i policijske i političke strukture iz Crne Gore. U pripremu atentata bila je upletena i Republička centrala UDBA u Zagrebu na čelu s Josipom Perkovićem, koja je izdala putovnicu atentatoru Ratku Đokiću, inače poznatom crnogorskom kriminalcu u Švedskoj. Ja sam o slučaju priča tog Đokića informisao i Republičku službu Perkovića, jer se je radilo o Barišiću, a praksa je bila da se podaci koji se odnose na lice iz te Republike. Perković me posle toga nazvao telefonom i rekao, pa šta rade ti Crnogorci, pa to je luda kuća. Pa mi smo sa ovim Đokićem Ratko imali problema, odnosno više sa njeg, sa tom službom crnogorskom nego s njim. Oni su jedno, telefonom je to, oni su jednom tražili od nas da mu se u Dubrovniku oduzme pasoš, a drugi put su tražili da mu se vrati pasoš. Ja zaista ne znam šta ti ljudi rade. U sklopu rasprave koja se tada vodila u Švedskoj o Barešićevoj sudbini, hoće li mu nakon otpuštanja iz zatvora dozvoliti boravak u Švedskoj, izručiti ga Jugoslaviji ili ga protjerati u neku treću zemlju, novinari švedske televizije posjetili su rodno mjesto Vladimira Rolovića u Crnoj Gori i razgovarali s njegovom sestrom, rodbinom i susjedima. Mi Barešiće ne možemo ništa, niti lično ja, sestra, govorim ništa o sebe, jedino kad ga bi vidjeli pred svoje oči, samo da ga kidamo od prste do rlave i tu se ne bi mogli nasladiti. A mi tražimo samo izručenje Jugoslavije do sudu, ako vi niste sposobni. Nakon emitiranja te emisije, švedske vlasti su definitivno odlučile da neće udovoljiti zahtjevu Beograda za izručenjem Mira Barešića. Zagrebačka televizija napala je najviše švedske dužnosnike zbog takve odluke. Taj korak švedskih organa iznenađuje posebno sada u vrijeme jačanja široke osude i borbe protiv međunarodnog terorizma kao globalnog problema s kojim se svakodnevno sve oštrije sukobljava međunarodna zajednica. Miro Barešić je upravo jedan od prvih protagonista tog vala bezobzirnih terorističkih akata i izvršilac gnusnog zločina. U sklopu tih rasprava i Miro Barešić dao je izjavu švedskoj televiziji, u kojoj se usprkos opasnosti da bude krivo protumačen, nije odrekao svojih borbenih stavova. Moj narod će se boriti bez mene dok se Hrvatska ne oslobodi. Mogu sjediti u zatvoru i dalje, napisat ću knjigu. Ja se mogu i dalje boriti, moja borba se nije završila. Nastavit ću se boriti za Hrvatsku dok živim. Kad nisu uspjeli likvidirati Miru Barešića, UDBA se okomila na Nikolu Štedula. Dakle, UDBA je planirala atentat na mene na 10. obljetnicu pogibije Brune Bušića. Dakle, 16. listopada 1988. Međutim, dogodilo se nešto za njih nepredviđeno. Došle su dvojica, valjda, oni koji su trebali izvršiti taj atentat u Glasgow na aerodromu i vraćeni su natrag, nisu uspjeli ostati u Škotskoj, vraćeni su natrag u Jugoslaviju. U međuvremenu je u mjestu gdje sam ja živio izviđao situaciju Vinko Sidličić, koji je pripremao za njih da znaju što će raditi kad dođu tamo. Kad je ispucao 8 metaka u mene, on se u istom autu vratio na aerodrom tamo gdje je
gdje ga je iznajmio i preko toga auta su ga odalocirali na brzinu i uhvatili ga u Londonu. U međuvremenu su švedske vlasti liberalizirale Barešićev tretman u zatvoru, a nakon nekog vremena prebačen je u zatvor poluotvorenog tipa. To je on iskoristio za ženitbu sa zaručnicom Slavicom, djevojački Dalić. Na svadbu 7. rujna 1985. došli su mu prijatelji i suborci iz cijeloga svijeta. Švedske vlasti su napravile kompromis. Barešića nisu izručile Jugoslaviji, ali mu nisu dozvolili ostanak u Švedskoj. Protjeran je 10. prosinca 1987. u Paragvaji. S vremenom se Miro Barešić uspio solidno situirati u Paragvaju, osnovati vlastiti športsko-trenerski klub i otvoriti vlastitu automehaničarsku radionicu. Njegov moto je bio doslovno sportom protiv droge. Znam da je u švedskom zatvoru mnoge mladiće koji su imali problema sa drogom doslovno navukao na borilačke vještine i tako im pomogao da se izvuku iz toga pakla. Majka mi je pričala da je nedugo nakon štrajka glađu istrčao maraton dug 42 km da zahvali Bogu što sam se rodila živa i zdrava. Obitelj Barešić nastavila je miran život u Paragvaju sve do 29. studenog 1989. inače Jugoslavenskog dana Republike. A ovdje su autobusi, no, to su za vrijeme drugog svjetskog rata, nisam ništa moderni, nemaju uređaje. Ja sam htjela izići gdje, pritisnula sam zvonce da hoću da iziđem, primijetila sam dva čovjeka koji nemaju nikakve veze sa Paragvajcima, koji nemaju, ali koji nisu visoki, koji nikako ne liče na Paragvajce. Autobus je trebao stati, u tom momentu sam osjetila ruke na leđima, više se ničeg ne sjećam. Ja sam pala na jedno auto koje je bilo parkirano, udarila sam glavu, poslije sam pala na pločnik, dobila sam prijelom, frakturu glave 7 cm puta 4. Bila mi je ozlijeđena zadnja zaštitna opna mozga koja je bila oštećena malo i dobila sam izljev krvi na mozak. Pri velikim pritiskom krvi da mi je pukao bubnjić u uhu, jer su me našli u užasnom stanju, krv na usta, na nos, na uho, na sve strane. I čak sam se mogla ugušiti u svojoj vlastitoj krvi. Svi su mislili da neću preživjeti, jer niko nije vjerovao da ću preživjeti. Ako je preživim, da ću ostati paralizirana. Hvala Bogu, sve dobro prošlo. Miro Barešić je u travnju 1991. snimio opširno video svjedočanstvo o svom dotadašnjem životu i iznio osobno stajalište o tadašnjem hrvatskom trenutku. Jer danas je svaki Hrvat na nogama i svakom Hrvatu svaki Hrvat gleda da pridonese nešto za tu mladu Hrvatsku koja će vjerojatno za kratko vrijeme biti slobodna, koja će Hrvatska biti priznata u svijetu i ja sam sretan i za taj dan koji nadolazi ja živim i spreman sam pomoći koliko mogu da bi se taj snov sviju na Hrvata ostvarija slobodna i demokratska država Hrvatska. Uz pomoć suboraca u domovini je pribavio jugoslavensku putovnicu na lažno ime Božidar Smotalić i potajno se 12. srpnja 1991. vratio u Hrvatsku. Miro Barišić je doputovao u Hrvatsku na moju putovnicu i mi smo to u policijskoj upravi napravili sa podacima, mojim podacima i njegovom slikom. Sliku je doneo, ne znam točno koje je sliku doneo, i kad je napravljena putovnica, onda je preuzeo slučaj Zdeslav Turić, sin Gordane Turić, zastupnice, i bio je glavni organizator oko Mire Barešića.
Miro Barešić je u Zagrebu dobio dokumente na novo, lažno ime Marko Marić, te se stavio na raspolaganje hrvatskom državnom vodstvu. Zdeslav Turić me je obavijestio da je u jednom stanu u Zagrebu došao Miro Barešić. O tome sam odmah izvijestio predsjednika Tuđmana i on je na to rekao da ako je došao u Hrvatsku boriti se za Hrvatsku, odnosno braniti Hrvatsku, neka se uključi. Miro Barešić se povezao s ministrom obrane Martinom Špegeljom, kao i s njegovim pomoćnikom Josipom Perkovićem. Išli smo odmah kod predsjednika. Predsjednik me pita pa što bi ja mogao raditi, pa što ja znam, rekao, vi odlučite što bi mogao. Ja očito zbog mojih ranjavanja nisam baš najsposobniji da bi išao u rovove, ali mogu što god vi odredite. A onda kaže, dobro, ako je tako, prijavi se Josipu Perkoviću, pa s njim pokušaj raditi na nabavkama oružja i to. Nabavkama ratnog materijala i tako dalje. Onda sam ja primijetio, rekao, zašto baš kod Perkovića, rekao, znate i vi i ja da je on bio zadužen za emigraciju. A govori se da je bio i zadužen za planiranje nekih ubojstava tamo. Eko, ne znam da li je on bio možda angažirani za moj slučaj tamo. Ma dobro, kaže on, to ćemo sve rješavati poslije rata. Miro Barešić se u dogovoru s Josipom Perkovićem počeo pripremati za diverzantske akcije u Zadarskom i Šibenskom zaleđu. Jednom prilikom na balkonu smo razgovarali općenito o svemu ratu. Mir je sa svojom grupom tu sjedio i jednom prilikom je rekao, ako slučajno poginem, kaže, čuvajte mi djecu, vodite računa o mojoj familiji. To je bilo možda 4 dana prije akcije. I sjećam se našeg rastanka kada sam ga ja plačući molila da ne ide i on je obećao da će doći, ali više nikad nije došao. Posljednja njegova akcija je krenula iz moje kuće. Tu večer, kako smo se dogovorili, ja sam bio doma kod sebe i oni su dolazili jedan po jedan i polako su se skupljali kod mene, oblačili. I odatle je krenula akcija. U međuvremenu, dok su se ovi oblačili, došli su neki dečki iz Vrane, vodiči, i oni su sjeli kod mene, toga se sjećam kao danas, sjeli su kod mene na trosjed i on je sio među njih i upitao ih, dečki, je li znate vi gdje idete i ko sam ja? Nisu imali dečki pojma ko je on i bilo šta, i kad je on rekao ja sam taj i taj, oni su se zapanili, nisu znali gdje su. Krili smo u dva navrata s autama, u dva navrata smo se i vraćali, ja sam čak i vozio sa svojom autom. Miro Barešić je poginuo već nakon 20-ak dana. 31. srpnja 1991. u jednoj izviđačkoj akciji kod Miranja Donjih u zaleđu Pahoštana. U istoj akciji, nekoliko kilometara dalje, sjeveroistočno, poginula su još trojica pripadnika Mirove skupine, Zdeslav Turić, Frane Bokanović i Mile Panđić. Kako smo mi zauzeli položaj, mi smo čekali, u tome trenutku oni su došli nama s leđa i ozgo. Znači ovaj polukrug. I oni su došli kao da idu u svatove, tako su urlikali, ono, trčali prema nama. Bilo ih grupa, 15-20. I u tom trenutku, kako su mi došli tu, oni su, kako su došli iza nas, pojavilo se, nastaje sukob. U tom trenutku počela borba. U tom trenutku, kako su oni krenuli, pokojni Miro je mene uvjetio za ruku da mu pomogne. Da je pogođen, da mu pomogne. Ja, kako je u mene uhvatio, ja sam uhvatio Mustača, isto pokojnog, da pomogne nam. Međutim, Mustač je, stali smo nas trojica i Mustač je rekao, pošto se pogođe, ne vas vas dva ne mogu izvući, ja idem po pomoć, ja ću doći po vas i ja, međutim, nisu mogli, to se nije moglo čekati, jer svaka sekunda je ko godina, minuta je godina. Mi smo krenuli, kako smo se mi podigli, tako je nas Rafal
uletija ozdo, pokojnog Miru je uhvatio po stomaku i on je tu zalega. Mustać se je povuka. Na sam dan kad je Miro poginuo na vijest da ga više nema među nama, bilo je prestrašno. Troje male djece, kak dalje. Međutim, ona se sjetila jedne njegove rečenice da mi je samo doći jedan dan u Hrvatsku pa makar odmah poginuo i da bude slobodna, da to doživim. Nekako me trgnulo i nastavili smo dalje. S vremenom su se pojavile sumnje da Miro Barešić ipak nije poginuo slučajno, nego da se radilo o pripremljenoj likvidaciji. Ima dvije priče, ima koje se potežu. Prva je da li je to bilo razlog što je taj dan bila akcija Rašeljk, pa se na čitavom području Omen bile pojačane linije njihove. Da li je to bio uzrok pa su oni pojačali ili je bila izdaj. Uglavnom, od te dvije mogućnosti jedna je sigurno, a sa koja, to je pitanje. Po priči pojedinih ljudi i njegovih suboraca navodi se ipak da neke sumnje koje nisu još raščišćene na koji način i kako je poginio, da li je ubijen ili je poginio sa srpske strane. Moj stav i moje familije, a vjerujem i sad njegove djece, da bi dobro bilo ako je stvarno poginio sa srpske strane, ako nije, da bi bilo dobro da se pokrene sudski postupak. Postoje mnoge teze o tome kako je on poginuo i to meni u stvari nije bitno. Ja samo želim znati jednog dana, otkriti način na koji je on stvarno poginuo. I ja mislim da to zaslužuje cijela hrvatska javnost i šira, znači, emigracija koji su ga cijenili i bili uz njega sve dane njegove borbe, ne samo za vrijeme rata, nego i prije, i da svako zaslužuje znati istinu, pa kakva god ona bila. Sumnje potpiruje i svjedočenje bivšeg političkog emigranta Tomislava Krole. On je početkom 90. godina prošloga stoljeća vrlo blisko surađivao s predsjednikom države doktorom Franjom Tuđmanom i njegovim glavnim operativcem Josipom Manolićem. Početkom 1992. godine, u drugom mjesecu, pozvan sam bio od poglavara Hrvatske države, doktora Franje Tuđmana, da dođem na službeni razgovor. Poglavar države Hrvatske, kad mi je postavio pitanje ko bi mogao biti strah i trepet za današnjog našeg neprijatelja, s kojim bi ljudima, koje bi mi ljude preporučio, a to sam mu rekao Stjepana Bilančića. Vam preporučujem ko broj jedan. A na to bi je on odgovorio. I opet, a dovedite ga, ja, dovedite ga, pa ćemo ga dati Perkoviću i Mustaću. Pa će proći ko njegov prehodnik. Na to sam ja ga pitao, kakav prehodnik? A to bi on rekao, pa ne znate da je Miro Barišić ubijen. Što je Franjo Tuđman tada znao, a mi još uvijek ne znamo? Zapljenjena dokumentacija o Kosovoj akciji Labrador otkrila je da dolazak Mira Barešića u Hrvatsku nije ostao nepoznat neprijateljskim tajnim službama. Zapravo, podatke o Miru Barešiću prikupljala je služba za zaštitu ustavnog poretka, njezin centar se ZUP-a u Zagrebu, i to uglavnom putem prisluškivanja njegovih telefona. Što je interesantno, prisluškivanje je obavila Sanja Traživuk, supruga Branka Traživuka, koji je bio suradnik i nasljednik, ali i obiteljski prijatelj i kum Josipa Perkovića. Kasnije se otkrilo da je Branko Traživuk u to vrijeme bio jedan od najvažnijih suradnika KOS-a u Hrvatskoj, te da je neprijateljskoj strani dostavljao sve podatke i dokumente s kojima je raspolagao. Nakon nekog vremena Srbi su predali mrtvo tijelo Miroslava Barešića, te je on ukopan na zagrebačkom groblju Miroševac pod imenom Ante Katić.
Ovo je napravljeno s razlogom da Mirovi suborci i hrvatski branitelji, saznavši za njegovu smrt, ne bi izgubili moral. Slava Miri Barišiću! Slava! Posmrtni ostaci Mira Barišića preneseni su 26. lipnja 1992. u grob u Aleji branitelja na Zagrebačkom Mirogoju, a on je posmrtno promaknut u čin bojnika Hrvatske vojske. Da svega i sve za Hrvatsku. Geslo je legendarnog borca za slobodu Hrvatske, hrvatskog vojnika i ratnika Mire Barišića. I nema ništa časnije, jako je to teško, ako možemo svoj život darovati za slobodnu Hrvatsku. Neka je vječna slava Miru Barišiću, živjela nezavisna slobodna država Hrvatska. Gađaj! Predsjednik Republike Hrvatske dr. Franjo Tuđman odlikovao je Mira Barišića sa više visokih odličija, među ostalima i sa redom Nikole Šubića Zrinskog za osobita junačka djela. Pakoštane su se dostojno odužile svojim palim braniteljima. Na mjestu pogibije Mira Barišića u Miranjima je 31. srpnja 1996. svečano otkriveno spomen obilježje pod velikim bijelim križem, na kojem su upisane znamenite riječi: "Na vikon živi, kizgine pošteno." Spomen obilježje otkrio je veliki junak Domovinskog rata, general pukovnik Ante Gotovina, kao posebni zaslanik tadašnjeg ministra obrane Gojka Šuška. Stoljećima su Hrvati ginili za ovu zemlju, za njenu državnost. Mi smo generacija koja je dočekala taj povijesni trenutak i koja ima obvezu sačuvati Hrvatsku za naraštaje koji dolaze. Od kad smo 1991. godine krenuli u obranu, tisuće je života ugrađeno u njene temelje. Danas se na dan i na mjestu njihove pogibije zajedno sjećamo hrvatskih bojovnika Mira Barišića, Zdeslava Turića, Frane Bokanovića i Milana Pančića. Čvrsta kao ova stjena bila je njihova vjera. Jača i od želje za životom njihova ljubav za Hrvatsku. Hrvatska vojska oslobodila je ovo tlo, na ovu zemlju više nikada neće stupiti neprijateljska noga. Ovaj križ neka bude zavjet, a neprijatelju opomena. Vječna im slava. Dan općine Pakoštane slavimo na dan pogibije Mira Barišića, Zdeslava Turića, Frane Bokanovića i Mile Pančića. Ovaj dan smo odabrali iz razloga da su njih četvorica bili prve žrtve na prostoru naše općine, znači prvi hrvatski vojnici koji su svoj život položili na oltar domovine na prostoru naše općine, i općinsko vijeće je donijelo takvu odluku da se taj dan ne zaboravi. Nažalost, i posljednjih bilo je žrtava na našem prostoru, ali sjećanje na njih sjećamo se na sve ostale. Miro Barišić, mislim da tu ne treba puno govoriti o njegovom liku i dijelu. Za nas je on heroj koji je došao u Hrvatsku, koji je pripada dijelu iseljene Hrvatske, koji je došao u Hrvatsku braniti Hrvatsku od velikosrpske agresije. Čuvaj ovo sveto tle, blagoslovi nas. Odluka Pakoštana da na taj način počasti svog prvog poginulog branitelja logična je posljedica njegova života, u kojem je uvijek i do kraja težio slobodnoj Hrvatskoj, makar i po cijenu života. Jer Miro Barišić bio je jedan od onih vječitih buntovnika koji na putu do slobode svoga hrvatskog naroda, na putu tom časnom cilju, daju uvijek ono najbolje što nose u sebi. U hrvatskoj kronici duge borbe za nezavisnost, Miro Barišić je postao svojevrstan mit koji nikad ne bi smio pasti u nezasluženi zaborav.